Rovinj je od 17. do 19. rujna domaćin Weekend Media Festivalu. U Istru će na najveći regionalni festival medija i ove godine stići brojni svjetski i domaći stručnjaci koji su se etablirali u radu s medijima i komunikacijama. Gostovat će Thomas Err, direktor MTV-a za područje bivše Jugoslavije i Albanije, koji će govoriti o simbiozi medija i glazbe. Chris Matiscik, savjetnik brojnih globalnih korporacija, govorit će o fenomenu Twittera, a kralj realitya Robert Lee otkriće nam nove projekte koji bi trebali izaći iz njegove radionice. Sudeći prema iskustvima od prošle godine i najavama za ovu, Weekend Media Festival ponovno će biti mjesto gdje će brojni svjetski i regionalni stručnjaci iz svijeta komunikacija izmijeniti iskustva i ponovno ne samo raspraviti o aktualnim trendovima, nego ih realizirati i kreirati u jednom od najljepših jadranskih gradova.